Pa evo, htjeli bi se osvrnuti na najnovije informacije glede današnjih poskupljenja raznih proizvoda diljem brojnih trgovačkih lanaca, odnosno 60 dobavljača, ali ono što je još gore, radi se o nekoliko stotina proizvoda tih istih dobavljača koji će u prosjeku po najavama porasti 10%. To samo pokazuje da inflacija što se tiče prehrambenih proizvoda ne posustaje, da ona i dalje ima kontinuirani rast i iznosi tih 18-20%. Nikome plaća u zadnjih godinu dana nije porasla 20%, nikome mirovina nije porasla 20%. I vlada do sada nije donijela niti jednu konkretnu mjeru. Mi do sada imamo samo prazne priče. Znači, niti jednu mjeru vladajućih nismo vidjeli u kontekstu suzbijanja inflacije. Mi smo kao klub Hrvatskih suverenista zatražili interpelaciju o radu vlade. Ja vjerujem da ćemo kroz sljedeća dva tjedna o tome raspravljati glede neopravdanog rasta cijena uoči i nakon ulaska u eurozonu. Nažalost, ta tema će biti sljedeći nekoliko mjeseci vrlo aktualna i tražimo da se podhitno, znači, objave takozvane crne liste svih onih pravnih subjekata koji su neopravdano dizali cijene, ali i da se donese odluka o zabrani subvencioniranja svih onih za koje se može dokazati da su neopravdano dizali cijene. Mi niti jednu odluku vladajućih nemamo. Imamo takozvane bijele liste, tri trgovačka lanca koji su dobrovoljno prikazali cijene svojih proizvoda u zadnjih nekoliko mjeseci. Ostatak, njih sedam, to nisu napravili. Hoće li se osjetiti neku odgovornost? Očigledno neće. Znači, ništa se nije poduzelo, niti jedan konkretan korak. Ono što je još gore, građani, posebice oni stariji umirovljenici, niti mogu, niti imaju internet, niti mogu pogledati te takozvane bijele liste i pratiti rast cijena. Znači da je to samo jedan marketinški trik vladajući koji običnom građaninu neće pripomoći. Znači, to je žalosno. Ja sam neki dan bio u trgovini i dođe vam da zaplaćete kada vidite da naši umirovljenici jedan proizvod pet puta okreću, provjeravaju broje koliko ta cijena tog proizvoda košta i razmišljaju hoće li taj proizvod staviti u svoju košaricu ili pak ne. Znači, Hrvatska je u velikoj financijskoj krizi, a dobar dio te krize je ne samo što je uvezen izvana, uzrokovan i prelaskom na euro u doba najveće inflacije i zbog toga smo primjer svim ostalima zašto ne ući u eurozonu upravo u ovakvom trenutku. Stoga evo, tražimo pohitno reakciju vlade u smislu crnih lista trgovačkih lanaca i onih subjekata koji su neopravdano dizali cijene, te pothitno donošenje odluke o ukidanju državnih subvencija za 2023. godinu za sve one za koje se može dokazati da su te cijene neopravdano dizali. O tome ćemo, ja vjerujem, raspravljati u Hrvatskom saboru glede same interpelacije. Evo, vidim da je tu kolega Zekanović, on kaže danas se oporba raduje da nekome da rastu cijene. Dajte, molim vas. Pa kome je u cilju i ko se raduje da građani loše žive? Znači, to možete samo prodavati djeci u vrtiću. Znači, nikome od nas to nije u cilju, a nažalost, očigledno da pravi koraci su izostali, prave mjere hrvatske vlade su izostale glede zaštite pučanstva i njihovog životnog standarda. Kako dokazati neopravdano podizanje? Pa mislim da se može dokazati u smislu da kada pratite cijene, ali ne sada, za jedan dva mjeseca, nego u zadnjih 8 mjeseci, znači od dvojnog prikazivanja cijena od početka rujna, kada je došlo do prvog trenutka i prvog momenta zaokruživanja cijena, potom postepeno rasta cijena te do novog zaokruživanja uoči samog prelaska na eurozonu, a vrlo vjerojatno u sljedećih nekoliko tjedana, ako ne već i sada, do zaokruživanja na zadnju brojku 9 centi svih proizvoda, što je u svim zapadnim europskim zemljama, članicama europske zone, takav slučaj, može se dokazati tko je uistinu neopravdano podizao cijene i mislim da se treba ići u tom smjeru. Znači, ne treba ići u smjeru kažnjavanja frizerki koji su do sada digli za 1 cent svoje usluge, nego onih trgovačkih lanaca koji na temelju ovih kazni koji su do sada dobili, to zaradi svega sat vremena svog redovitog poslovanja. Ali treba ići na ukidanje onda državnih subvencija i na taj način to učiniti. Mislim da se može napraviti ako se napravi detaljna analiza. Bojim se da je ta analiza izostala jer se prekasno reagiralo. Znači, država godinu dana priča o prelasku na eurozonu i o tome da će uvesti takozvane crne liste i pratiti da ne dolazi do neopravdanog rasta cijena. Te crne liste evo ni dan danas nemamo, niti ćemo ih očigledno uskoro vidjeti, niti vlada želi ih obznaniti. A ovo sa bijelim listama, dajte ljudi, molim vas, to je najmanje ruku smiješno. Vidjeli smo da je milijarda prešla u pitanju obveznica prikupljanja novca, odnosno zapisivanja. Veliki broj ministara se zapisao
zapisao, jeste li se vi možda zapisali? Nisam se zapisao. Evo, iskreno, mislim da je to dobar potez u trenutku gdje su stvarno kamatne stope niske. Oni koji novac imaju na štednji, ja nemam nešto novca, gotovo ništa na štednji, tako da nisam ni uzimao državne obveznice. Oni koji ga imaju na štednji, bolje da ga ulože u državne obveznice i na taj način ga bar pokušaju oplemeniti koliko god unatoč ovoj inflaciji, nego da im propada u banci. Međutim, ono što je jako bitno, država daje te državne obveznice zbog čega? Da bi se dalje zaduživala. Znači, mi imamo deficit proračuna za 2023. godinu od 1,9 milijardi eura. To nije mala brojka. Znači, to znači da mi u startu trošimo više nego što prihodujemo. I tu je problem Hrvatske države u ovom trenutku. Hvala vam.